i zato, upravo zato nisam htio sudjelovati institucionalno, izravno, dakle putem svog direktnog predstavnika iz ureda predsjednika u tim pregovorima, jer ih nemaš pod kontrolom, a preuzimaš odgovornost. Dakle, ovo što se sad događa, recimo, toga nije bio svjestan i načelnik glavnog stožera. Jer on nije vodio završne pregovore. To su radili ljudi iz ministarstva. Ljudi pod patronatom politike i ovog ministra. I njih trebate pitati. Dakle, to je jako ozbiljna stvar. To je poskupilo 20%. A jedini pravi argument za kupovinu francuskih dobrih aviona je bio što su jeftiniji nego američki. Sad ispada da ipak nisu, da su još uvijek jeftiniji, ali ne baš toliko jeftiniji. Treba neko odgovarati za to. To je kao PDV. PDV je PDV, to je dio proračuna. Dakle, ne možete reći proračun je milijardu. Država nije firma. Dakle, ako imate veće troškove na stavci PDV-a, to vam opterećuje proračun. To znači, dakle, 20% manje za žlice, viljuške, toaletni papir, bredlije, za hangare. Za hangare. Jer znate o kojim hangarima govorim? Dakle, mi smo prije 3 godine... donijeli odluku o kupovini 2 američka helikoptera Black Hawk. 2 nam poklanjaju, 2 kupujemo. To je zamjena postojeće flote koja je ruska, koja je kvalitetna, ali nije perspektivna, dakle to je sve dobra roba. Ali iz niza drugih razloga, dakle, kupuje se američko, odnosno zapadno. To je ugovoreno prije 3 godine. Naši piloti se vraćaju i posade sa obuke, tehničari se vraćaju. Sve što je ministarstvo vanjskih obrane trebalo napraviti je raspisati javni natječaj i izgraditi 2 hangara ili hangar u Lučkom. U Lučkom. Jer ti helikopteri ne mogu stajati kod bake u Smočnici, niti na Vjetrometini, nego ih se treba čuvati u hangarima. Odite u Lučko i pogledajte je li lopata zakopana. Helikopteri dolaze sutra. Dakle, zadnji će doći u ožujku. Sad da se krene kopat, a neće jer Banožić nije u stanju i Plenković organizirati bilo kakav natječaj, pa tako ni za obnovu u Zagrebu. Novci propadaju. Radi se o hangarima koji vrijede desetke miliona kuna, ne eura. Dakle, sitnica. I šta ćemo sad raditi? Sad ćemo na Plesu, dakle ne na Lučkom, 10 km dalje, te helikoptere staviti u postojeće hangare, ali u tim hangarima trenutno nije bakina zimnica, nego neke druge vrijedne stvari koje će logikom manje štete morati ići na kišu i snijeg. Tko će za to odgovarati? Dakle, za taj kriminalni nemar, za uništavanje resursa Hrvatske vojske, ili možda ne trebaju hangari. Dakle, kupuješ vrhunski proizvod, 2 kupuješ, 2 ti daruju. Dakle, Amerikanci su nam darovali 2 helikoptera. 2 smo kupili. Obučavamo ljude. To košta. I nisi u stanju, dakle, ono, ofarbat garažu. Dakle, ja stvarno ne uspijevam naći odgovor na pitanje kako je moguće da se tako nešto događa.